Akcija Umirovljenici zajedno ovu subotu organizirala je piknik za građane Duga Rese, da se građani upoznaju sa programom akcije Umirovljenici zajedno iz Karlovca za županijsku listu i da se upoznaju građani za listu program za grad Dugu Resu. Još ćemo imati par akcija da se ljudi bolje upoznaju i nadamo se da će svi glasati umirovljenici kojima uvećavamo božićnice, uskrsnice, socijalni program, subvenciju prevoza, da će glasati za listu broj 1, to je lista za vijeće. Vrlo je važno da neko sa liste uđe u vijeće gdje onda može se program umirovljenika rješavati na zadovoljavajući način. Predsjednik akcije Umirovljenici zajedno koji nastupamo u županiji, posebno u Duga Resi, gdje nam je nosioc liste Marko Benić i on će nas predstavljati za gradsko vijeće Duga Resi. Želimo uspjeha. Evo, danas smo se okupili i vidim da se daje dobra podrška i nadam se da ćemo osvojiti određena mjesta u gradskom vijeću Duga Rese i želim puno uspjeha. Marko Benić je fantastično organizirao animaciju na nivou grada Duga Rese i stvarno mi želimo da ne samo što smo išli prošlog mandata, samo jednog vijećnika, hoćemo imati više, jer je to Duga Resa zaslužila, jer ima puno umirovljenika. Ovako, drago nam je da su se konačno umirovljenici zajedno skupili i da krenemo zajedno u akciju. Jer nas ima jako puno, a malo smo zainteresirani da se u stvari brinemo jedni za drugi, odnosno penzioneri za penzionere. Ali mi ne samo što se brinemo za umirovljenike, brinemo se i za mlade. Nadamo se, ako uspijemo, kao što smo uspjeli pre 4 godine, da ćemo napraviti puno više. Glasajte za nas, za umirovljenika, ako ne znate za koga. Udružili smo snage, umirovljenici, zato da na našem gradu i u našem gradu i našoj županiji ne djelujemo samo za generaciju treće životne dobi. To je jedna velika populacija i zahtijeva našu posebnu pažnju, posebne interese i posebno zalaganje. Međutim, ono što je vrlo važno reći, zalažemo se i značajne komunalno-infrastrukturne, kulturne i socijalne probleme. I predstavnici naši u županijskoj skupštini bit će sigurno potpora svim značajnim projektima, pošto smo i do sada pokazali u svim suradnjama sa vlasti. Dakle, svima onima koji će biti izabrani, želimo da uvijek budu uz interese svojih gradova, svojih općina i naše županije. Živi bili pa vidjeli, pozivamo vas da glasate za našu listu i da ćemo opravdati vaše povjerenje. Bitno je istaknuti da naša lista ne traži niko od nas ništa za sebe. Svi imamo svoje probleme riješene, mirovine su tu, zaposlenje nam ne treba, ali nam treba zalaganje za budućnost naše djece, naših unuka. Pa neka bude sa srećom. Hvala vam.